Povodom okončanja postupka institucionalne akreditacije, na Sveučilištu u Mostaru je održana svečanost. Sveučilište u Mostaru uspješno je prošlo postupak institucionalne akreditacije. Tim povodom održana je svečana akademija na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Rektor sveučilišta, profesor dr. Zoran Tomić, objasnio je iskorake i rezultate koji su utjecali na ishode akreditacije kroz integraciju, pravne akte, strategiju, obrazovanje, međunarodnu suradnju, znanost kao i kroz rad Centra za informacijske tehnologije Sveučilišta u Mostaru. Mi želimo gledati na probleme i rast sinergijski. A to znači da pripadamo jednoj akademskoj sveučilišnoj obitelji u Bosni i Hercegovini. Da izvrsno surađujemo, da dogovaramo i razgovaramo o našim problema i napređujemo. U današnjem našem uspjehu ugrađen je veliki rad drugih univerziteta u Bosni i Hercegovini. Jer gotovo od svih univerziteta mi crpimo nastavno osoblje. Crpimo iskustvo, crpimo njihov know-how i njihovo znanje. Sveučilište u Mostaru od 10 kriterija za akreditaciju visokoškolskih ustanova u BiH potpuno ispunjava njih 7, a 3 su znatno ispunjena. Ministar obrazovanja, znanosti, kulture i sporta Hercegovačko-neretvanske županije dr. Rašid Hadžović uručio je rektoru Sveučilišta u Mostaru rješenje o akreditaciji, naglasivši kako je ovo za županiju važan dan zbog institucionalne akreditacije. Ključna stvar je upravo to što ste rekli, vidljivo naših diploma na svjetskom nivou. Naše diplome će biti prepoznate i naše studenti mogu da se stiže i da budu mirni i spokojni, jer neće nikad doći mogućnost da im ospori njihovu zasluženu diplomu. Studentski zbor Sveučilišta u Mostaru u proteklom razdoblju realizovao je brojne aktivnosti te je obuhvatio sve aspekte studentskog aktivizma. Kada govorimo o važnosti akreditacije za studentski zbor i za sveučilište, a općenito možemo najviše reći za studente, da je, znači, ona je iznimno važna zato što omogućuje da studenti koji dolaze sa sveučilišta u Mostaru budu prepoznatljivi i u Bosni i Hercegovini i van BiH, njihove diplome se više cijene. Prije same svečane akademije održana je i sjednica senata, te je jednoglasno usvojen novi statut sveučilišta u Mostaru, koji odražava integracijske procese, ali je u svojem funkcionalnom dizajnu duboko decentraliziran. Ja sam danas sretan, evo, zato što ovdje upravo na Medicinskom fakultetu je prezentirana ta akreditacija, odnosno održana je ova akademija. Isto tako mogu reći da zahvaljujem rektoru što je danas prvi put u povijesti Medicinskog fakulteta održan senat na Medicinskom fakultetu. Šta znači akreditacija? Akreditacija znači puno i vidjeli ste ono sve što je rektor prezentirao u svim segmentima akreditacije. Znači, naše sveučilište je postiglo izvanredan uspjeh. Vidjeli ste da je 7 od onih bitnih dijelova u potpunosti ispunjena, 3 su ispunjena na visokom stupnju. Osim toga, donesena je odluka o nazivima sportskih terena na sveučilištu, te će svi sportski prostori imati u nazivu sveučilišni. S tim u vezi popularno vojničko igralište tako će postati sveučilišni sportski centar.